Evo, draga braćo i sestre i dragi prijatelji, ja vas sve srdačno pozdravljam na početku naše današnje biblijske propovjedi koja je predviđena evo za ovu nedjelju 20. lipnja. Naša tema je pouzdanje u Jehovu. Mi ćemo započeti naš program, dakle ovu našu službu, sa himnom koja je pod rednim brojem 436 u našoj pjesmarici. Ima naslov Radost za svijet i himne ćemo se pomoliti. Znači himna 436, Radost za svijet. Krasne uvodne himne, mi ćemo se pomoliti našem nebeskom Ocu. O veličanstveni Bože i Oče naš, Aba koji si na nebesima, neka se sveti Tvoje veličanstveno i divno ime i neka, molimo Te, dođe kraljevstvo Tvoje i neka bude Tvoja volja kako na nebu, tako i na zemlji. Ovaj svijet to očajnički treba. Stvorenje, kao što Tvoja riječ tako točno opisuje, sa napetim iščekivanjem očekuje objavljivanje Tvojih sinova, Krista i njegove proslavljene crkve, nevjeste. Pomozi nam zato, Oče, kao preostalima od sjemena žene, da uspijemo potvrditi svoj izbor i poziv i priključiti se, Oče, već velikom dijelu tijela koje je sa onu stranu zastora i da onda možemo, Oče, započeti zajedno s Kristom raditi na tom ogromnom projektu dijela blagoslivljanja svih porodica zemaljskih, što je ispunjenje Tvog
abrahamskog obećanja, kad si obećao svom sluzi Abrahamu da će se kroz njegovo sjeme blagosloviti svi narodi na zemlji. Mi te molimo za tvoj blagoslov sada, Oče, ovoga govora, ove propovjedi, Oče, neka bi se dotaknula ne samo naših umova, nego naših srca i neka bi nam zaista bila od pomoći, evo, prema tom našem cilju prema kojem mi trčimo, k nagradi uzvišenog poziva tvojega u Kristu Isusu našem gospodinu, u čije te ime molimo sve ovo. Amen. Dakle, rekao sam da je tema naše današnje propovjedi pouzdanje u Jehovu. Tematski redak za ovu propovjed nalazi se u knjizi Izreka, pa evo ako me u vašoj Bibliji pratite, vas pozivam da otvorite Biblije na tome mjestu, znači knjiga Izreka, treće poglavlje, peti i šesti redak čitamo, to je dakle tematski tekst ove naše današnje propovjedi. I tu čitamo: uzdaj se u Jehovu svim srcem svojim i ne oslanjaj se na vlastiti razum. Misli nanj na svim svojim putima i on će poravniti tvoje staze. Možda da najprije u uvodu zapazimo dijelove ovoga teksta, braćo i sestre i prijatelji. Prvi dio teksta ukazuje, znači, na pouzdanje u Jehovu, to je nešto pozitivno, jel? A drugi dio teksta kaže da se ne oslanjamo na vlastiti razum ili na vlastito razumijevanje, znači to je nešto negativno, jel? E sad, što znači uzdati se u Jehovu? Možemo si postaviti neka pitanja. Što je on rekao? Koje su njegove upute? Koja su njegova obećanja? Kako da se uzdamo u njega svim srcem? E sad, kad se isto radi o oslanjanju na vlastiti razum, odnosno na vlastito razumijevanje, jel? Isto se postavlja sad pitanje: što je naše vlastito razumijevanje? Na čemu se ono temelji? Koliko je pouzdano? Kako da se oslonimo na njega? Koji je izvor naših ideja? Kako se ideje mogu testirati ili provjeriti Svetim pismom, Biblijom? Sada ćemo vam malo pobliže onda proanalizirati ovaj naš tekst iz Izreka 3, 5 i 6. Inače, nema polemike o prijevodu ovog vrlo važnog retka iz Izreka 3, 5 i 6. Većina prijevoda Biblije prevodi ovaj redak dosta slično, skoro svi prijevodi. Ja? Znači, prvi dio teksta kaže uzdaj se, jel? E sad ćemo malo se na to, dakle, na tome zaustaviti, jel? Uzdati se, to je na hebrejskom bavtak. Prema profesoru Strongu ta riječ znači skrivati se za utočište, figurativno, oslanjati se, vjerovati, biti uvjeren ili siguran, staviti povjerenje, nadati se, vjerovati. Jel? Ona kaže u Jehovu, jel? Ili Jahve, pravo ime Božije, prema profesoru Strongu, jel? Broj 3068. Dakle, bolje da koristimo njegovo ime, kako ga mi izgovaramo na našem jeziku već stoljećima, ovdje u Hrvatskoj i u regiji, općenito, dakle, izgovor Jehova je prisutan, dakle, već stoljećima, ne samo u Bibliji, nego čak i u hrvatskoj i srpskoj književnosti i tako dalje. To je, dakle, u našim krajevima znači poznati izgovor Božjega imena. Jel? I bolje to koristiti, znate, nego sam izraz gospodin. Ovoga, jer, dakle, što je sam Isus rekao, ako otvorimo zajedno taj tekst u Ivanu 17, 25 i 26, znači otvorimo Ivan, Evanđelje po Ivanu, 17. poglavlje, dakle, slijedimo našeg uzora Isusa, jel, u svemu.
Evo što je sam Isus rekao u vezi Božeg imena, jel, da li ga treba koristiti ili ne. Jel? Znači Ivan 17. poglavlje 25. i 26. redak, Isus se moli i kaže: Oče pravedni, i svijet te ne upozna, a ja te upozna. I kaže: i ovi upoznaše da me ti posla, i sad pa se šta kaže, i njima obznanih ime tvoje, i u buduće ću obznanjivati, jel? Da ljubav kojom me uzljubi bude u njima i ja u njima. Jel? Onda sad se opet vratimo na izreke 3, 5 i 6. Znači, ovaj redak počinje jednostavnom naredbom: uzdajte se u Jehovu. To je u zapovjednom tonu. Uzdajte se u Jehovu. E sad, zašto bismo se trebali pouzdati u njega? Zašto? Osim što je on Bog svemira i osim što nam je on rekao da to činimo, postoje i još neki praktični razlozi zašto bismo to trebali činiti. Pod broj 1. Bog može vidjeti našu budućnost. Mi ne možemo. On zna, dakle, kako najbolje možemo voditi naše živote, braćo i sestre i prijatelji. Hajde otvorimo zajedno 139. psalam, znači 139. psalam. I tu ćemo čitati od 1. do 6. stiha. Znači 139. psalam, 1. do 6. stih kaže: Jehova, proničeš me i poznaješ. Ti znaš kada sjednem i kada ustanem. Namisao moju izdaleka prozireš. Moju stazu i lijeganje moje ispituješ. I svi moji putovi tebi su znani. Riječ mi još nije na jeziku. Kad gle, Jehova, svuje znadeš. Straga i sprijeda ti me obuhvaćaš i ruku svoju na mene stavljaš. Ta spoznaja odveć mi je čudesna. Previsoka je, dok učit je ne mogu. Drugi razlog. Dao nam je obećanja o stvarima koje želi učiniti za nas. Apostol Petar spominje ta obećanja. Evo ako otvorimo drugu Petrovu, molim vas. Znači druga Petrova, 1.4. Druga Petrova, 1.4. I tu stoji, kaže: time su nam darovana vrlo velika i dragocjena obećanja, da po njima postanete zajedničari božanske naravi, umakavši pokvarenosti koja je u svijetu zbog požude. Treći razlog. On ima plan za naše živote. O tome čitamo u Jeremiji, 29. glava, 11. stih. Znači, Jeremija, 29.11. Kaže: jer ja znam namisli što sam ih ja s vama namislio. Riječ je Jehovina. Namisli mira, a ne zla, da vam dadnem budućnost i nadu. Četvrtom, on nas voli, braćo i sestre i dragi prijatelji, i želi samo one stvari koje će učiniti naš život vrijednim življenja i punim radosti. Sam Isus je evo rekao da nas on voli, Jehova, jel, u Ivanu 16.27. Dakle, Ivan, 16. poglavlje, 27. redak, gdje čitamo: ta sam vas Otac voli, to su Isusove riječi, sam vas Otac voli. I isto Luka 12.32, Luka 12.32, gdje čitamo: ne boj se, stado malo, svidjelo se Ocu vašemu dati vam kraljevstvo. Da li trebam nastaviti dalje? Sad bismo trebali primijetiti, braćo i sestre i prijatelji,
da vrsta pouzdanja o kojem govorimo nije jednostavan pristanak, mentalni pristanak, na to mislim. Ne. To je potpuno povjerenje, duboko pouzdanje, temeljito pouzdanje. To je, kao što i piše ovdje u izrekama 3.5, jel? To je pouzdanje, kaže, svim srcem svojim. Svim srcem svojim. To znači staviti svoje povjerenje, svoje pouzdanje na Boga. Vjerovati s punim pouzdanjem u Gospodina i njegove resurse. Oslanjati se na njega, vjerovati u njega i živjeti za njegovu slavu. Naše srce, braćo i sestre, je sjedište naše motivacije, naših najdubljih misli i težnji. To dodatno obuhvaća naš intelekt i odluke. Sada ćemo čitati 12 tekstova koji govore o tome. Prvi tekst je u ponovljenom zakonu 4.29. Znači, ponovljeni zakon 4.29, gdje stoji: ako i odande potražiš Jehovu, Boga svojega, naći ćeš ga ako ga budeš tražio svim srcem svojim i svom dušom svojom. Dalje, ponovljeni zakon 6.5. Zato ljubi Jehovu Boga svojega svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom snagom svojom. Dalje, treći tekst, ponovljeni zakon 11.13. Ponovljeni zakon 11.13. I dogodit će se, budete li uistinu slušali zapovjedi što vam ih ja danas zapovjedam, da ljubite Jehovu, Boga svojega, i da mu služite svim srcem svojim i svom dušom svojom. Zatim isto ponovljeni zakon, 13. poglavlje, treći redak, ponovljeni zakon 13.3. Nemoj slušati riječi toga proroka ili toga sanjača snova, jer to vas iskušava Jehova, Bog vaš, da bi doznao ljubite li Jehovu, Boga svojega, svim srcem svojim i svom dušom svojom. Danji tekst, peti, je u knjizi Jošue, znači Jošua, 22. glava, peti redak, znači Jošua 22.5, kaže: samo dobro pazite da vršite zapovjed i zakon što vam ga zapovjedi Mojsije, sluga Jehovin, da ljubite Jehovu Boga svojega i svim njegovim hodite putima i držite zapovjedi njegove, te uzanj prionete i njemu služite svim srcem svojim i svom dušom svojom. Onda 1. Samuelova 7.3, znači prva knjiga Samuelova, 7. poglavlje, treći redak. Tada Samuel reče svemu domu Izraelovu govoreći: ako se vi svim srcem svojim vraćate Jehovi, uklonite iz svoje sredine tuđe bogove i Aštarte i upravite srce svoje Jehovi i njemu jedinomu služite, i on će vas izbaviti iz ruke Filistejaca. Dalje, isto u 1. Samuelovo imamo 12. poglavlje, 20. redak, znači 1. Samuelova 12.20. Ali Samuel reče puku: ne bojte se, vi ste učinili sve ovo zlo, ali nemojte odstupiti od Jehove, nego služite Jehovi svim srcem svojim. Dalje imamo isto 1. Samuelovoj 12.24, znači 1. Samuelova 12.24, kaže: samo se bojte Jehove i služite mu u istini svim srcem svojim. Da, pogledajte kakve velike stvari učinio za vas.
Dalje čitamo Jeremija 29.13, znači Jeremija 29. poglavlje 13. redak. Jeremija 29.13. I tražit ćete me i naći ćete me, jer ćete me tražiti svim srcem svojim. Zatim Joel, otvorimo knjigu proroka Joela, drugo poglavlje Joela, 3:12-13. Znači Joel 2:12-13. Kaže tu, ali i sada riječ je Jehovina, vratite se k meni svim srcem svojim, i postom, i plačom, i jadikovkom, i razderite svoja srca, a ne haljine svoje. Vratite se dakle Jehovi, Bogu svojemu, jer milostiv je on i milosrdan, spor na gnjev, a bogat milosrđem, da on se ražali nad zlom. Onda u Mateju, 22. zapravo poglavlje, 37. redak, znači Matej 22. poglavlje, 37. redak, a Isus mu reče, ljubi Gospoda Boga svojega svim srcem svojim i svom dušom svojom i svim umom svojim. I 12. tekst nalazimo u Luki, 10. poglavlje, 27. redak, znači Luka 10:27. A on odgovorivši reče, ljubi Gospoda Boga svojega iz svega srca svojega i iz sve duše svoje i iz sve snage svoje i iz svega uma svojega, a bližnjega svojega kao samoga sebe. Sada bih htio vam ispričati jednu istinitu priču o Charlesu Blondinu, hodaču na užetu. Neki su od vas možda čuli za njega, možda niste. Ja kad sam pripremao ovu propovid nisam baš čuo za njega. Mislim da sam čuo prije nešto otprilike slično ovoga, ali zapravo nisam baš znao sve detalje. Naime, Charles Blondin, taj akrobat i hodač na užetu, živio je oko 1855. godine. Tvrdio je da može hodati sa jedne strane onih poznatih slapova Niagare na drugu stranu po užetu. Mnogi su mislili da je to nemoguće. I stvarno učiniti to bez mreže učinilo je opasnost vrlo stvarno. Ali gomila je ljudi došla i platila čak da ga gleda kako pokušava to napraviti. Prije prelaska pitao je okupljene, vjerujete li da mogu prijeći na drugu stranu? Okupljeni su vikali, vjerujemo, vjerujemo. Rekao je, vjerujete li da mogu prijeći s čovjekom na leđima? Publika je vikala, vjerujemo, vjerujemo. Dakle, rekao je Blondin, tko će se od vas dobrovoljno javiti da pođe na put na mojim leđima? Tišina je zavladala. Mogao si čuti pad igle da Niagara nije bila tako glasna. Na kraju je jedan čovjek podigao ruku i rekao, ja vjerujem. I popeo se Blondinu na leđa i njih dvoje su zajedno prešli po užetu Niagaru s jedne strane na drugu. Taj čovjek je bio Harry Colcord, Blondinov menadžer, ali on je vjerovao Blondinovoj snazi i sposobnosti svim svojim srcem. Braćo i sestre i prijatelji, vidite, postoji razlika između vjerovanja u Boga i povjerenja u njega svim svojim srcem. Vidite, ako otvorimo zajedno tekst u Jakovu 2:19, znači Jakov, drugo poglavlje, 19. redak, Jakov 2:19, tu stoji, kaže, ti vjeruješ da je Bog jedan, dobro činiš, i zlodu si vjeruju i dršću
Ali kada mu vjerujete, braćo i sestre, svim srcem, e onda mu možete podložiti sve svoje puteve i vjerovati mu za ishod, da će ishod biti najbolji. Sad se vratimo opet na naš tekst, znači izreke 3. poglavlje, 5. i 6. redak. Razmotrimo sada drugi dio našeg tematskog retka, koji glasi: i ne oslanjaj se na vlastiti razum. Vidite, ovaj drugi dio teksta je nužna posljedica povjerenja u Jehovu, iako to možda nije očito odmah iz prve. Naime, ovaj tekst nam ne govori da trebamo prestati razmišljati. Ne. Imate recimo tekst, ako otvorite Filipljanima 4.8, znači Filipljanima 4.8, evo tamo jasno ćete vidjeti šta kaže u vezi razmišljanja, znači Filipljanima 4.8 kaže: u ostalom braća, što je god istinito, što je god časno, što je god pravedno, što je god čisto, što je god ljubazno, što je god na dobru glasu, je li što krijepost i je li što pohvala, kaže: o tome promišljajte. Znači, onda nije isključeno, jel, da trebamo prestati razmišljati. Jel. Umjesto toga, govori nam taj tekst iz izreka, jel, da ne ovisimo o vlastitom rasuđivanju, nego da damo prednost uputama koje nam Jehova Bog daje u svojoj riječi, u Bibliji. Jel? Ignoriranje Jehovinih uputa i donošenje odluka na temelju našeg ograničenog iskustva dovest će nas u nevolje. Evo, iskoristimo na trenutak Mojsija, jednu epizodu iz njegovog života kao loš primjer. Naime, to je mnogima od vas vjerojatno, ako čitate Bibliju, poznato, Jehova je bio pozvao i izabrao Mojsija da izbavi svoj narod. Ali Mojsij nije bio tako spreman biti izabran. U izlasku, u knjizi Izlaska, 3. poglavlje, 10. redak, jel, Jehova njemu kaže: poslat ću te Faraonu da izvedeš moj narod iz Egipta. I što je bio Mojsijev odgovor? Tko sam ja da to uradim? Bog mu kaže: ja ću biti s tobom. Drugo, u Izlasku 3.13 Mojsije je rekao: ne znam kako im reći tko me šalje. Bog kaže: reci im da te je poslao ja sam koji jesam. Treće, u Izlasku 4.1 Mojsije kaže: ali neće mi vjerovati. Bog mu daje čudesne znakove, štap za pokazivanje Božje moći i moć sa njegovom rukom. Jel? Četvrto, Izlazak 4.10. Mojsije kaže: ne znam egipatski i ne mogu dobro komunicirati. Bog se počinje ljutiti na Mojsija i kaže: tvoj brat Aron će biti tvoj glasnogovornik. I tako je Jehova, da kažem, otjerao i posljednju primjedbu, govoreći Mojsiju da zna da je bilo onih koji su tražili njegov život, ali sada su svi oni mrtvi prema Izlasku 4.19. Vidite, Mojsije nije bio u stavu povjerenja u Jehovu. Vidjeli smo iz teksta. Imao je jedan za drugim razlog da ne učini ono što mu je Bog rekao. Dakle, što je Mojsije radio? Mojsije se oslanjao na vlastiti razum, na vlastito razumijevanje. E sad, braćo i sestre i prijatelji, ako vidimo Jehovu kako nam pokazuje neki smjer u našem životu, da li se ponašamo kao Mojsije
u pokušaju da to izbjegnemo, dolazimo li do izgovora da ne činimo ono što vidimo da Bog želi da učinimo? Takvo postupanje je oslanjanje na naše vlastito razumijevanje. Ali imamo mi dobre primjere u Bibliji. Evo, iskoristimo Abrahama kao dobar primjer. Otvorimo knjigu Postanka, 22. poglavlje. Znači, knjiga Postanka, 22. poglavlje. Čitamo drugi redak, pa mu reče Jehova, jel? Uzmi sad svoga sina, jedinca svojega Izaka koga ljubiš, i pođi u zemlju Moriju, pa ga ondje prinesi kao paljenicu na jednoj od gora za koju ću ti reći. Kako biste vi reagirali? Očito bi naša prva reakcija bila velika emocija, jer on tu kaže, koga ljubiš? Ljudsko razmišljanje bi reklo, ovo nije razumno, ovo nije moralno, ovo je ubojstvo. To je u suprotnosti s onim što mi je Bog rekao ranije o Izaku, kao ocu nacije. Zanimljivo je, prijatelji, da mnoge od tih misli imaju temelja, imaju osnove. Ali to je još uvijek ljudsko rasuđivanje, ljudski razum. To ne uzima u obzir Božje puteve. Abraham mora da je razmišljao o tim stvarima, ali ako je tako, te ga misli nisu odvratile od provođenja Božje volje. Svim je srcem vjerovao Jehovi. Zapravo, razmišljao je o toj kontradikciji koju smo ranije spomenuli. Evo, pogledajmo zajedno i šta je Jehova njemu bio rekao ako otvorite knjigu Postanka, 17. poglavlje, 19. reda. Znači, Postanak 17.19 kaže tu, ali Bog reče, ipak će ti Sara, žena tvoja, roditi sina i nadjenut ćeš mu ime Izak i savez ću svoj sklopiti, savez vječan, s njime i kaže i s potomstvom njegovim poslije njega. To je, vidite, zanimljivo, jel? I 21. poglavlje Postanka, jel? 12. redak, znači Postanak 21.12, kaže i reče Bog Abrahamu, nek očima tvojim ne bude neprijatno zbog dječaka i zbog sluškinje tvoje, u svemu što ti reče Sara, poslušaj glas njezin, jer po Izaku zvaće ti se potomstvo. Dakle, budući da je Abraham vjerovao Bogu, razmišljao je kako je Izak mogao imati sjeme i biti žrtvovan. I smislio je rješenje. Pavao nam to govori u Hebrejima, evo ako otvorimo Hebrejima, 11. poglavlje, reci 17. do 19. Znači Hebrejima, 11. poglavlje, reci 17. do 19. I tu kaže, vjerom Abraham kušan prinese Izaka i jedinorođenca prinašaše onaj koji je primio obećanja, komu bijaše govoreno po Izaku zvaće ti se potomstvo, smatrao je da je Bog uzmožan i od mrtvih uskrisavati. Zato ga u predslici i ponovno zadobi. E, Pavao ovdje govori o Abrahamovoj vjeri. Tako možete vidjeti da su povjerenje i vjera neraskidivo povezani. On je imao nepokolebljivu, nepobjedivu vjeru u Jehovina obećanja. Stoga im je vjerovao do smrti. Još jedna stvar o Abrahamovom iskustvu.
Vratimo se na tu scenu iz postanka 22. poglavlje, znači postanak 22. Čitamo retke 10 do 14. Znači, postanak 22, reci 10 do 14. Kaže, nato Abraham pruži svoju ruku i uze nož da zakolje sina svojega. No anđeo Jehovin zovnu ga s neba i reče, Abrahame, Abrahame. A on reče, evo me. I reče, ne spuštaj ruku svoju na mladića, niti mu što čini, jer sada znam da se ti bojiš Boga, kad mi nisi uskratio svojega sina, jedinca svojega. Tad Abraham podiže oči svoje i pogleda, kad gle iza njega ovan. Rogovima se svojim zapleo u šipražiju. I Abraham ode pa uze ovna, te ga prinese kao paljenicu umjesto svojega sina. A ono mjesto Abraham prozva imenom Jehova će providjeti. Kao što se i danas veli, na gori će se Jehovinoj providjeti. Ili mjesto se zove Jehova Jire. Jehova će providjeti ili Jehova će se pobrinuti, Jehova će osigurati. Braćo i sestre i prijatelji, u svakoj situaciji u našim posvećenim životima Jehova će pružiti ono što trebamo da učinimo ono što on želi. Ne možemo to dovoljno naglasiti. Jehova nas nikada ne traži ono što nemamo. Dakle, on pruža ono što nam je potrebno za rast. Ako ste stavili svoj život u Jehovine ruke kroz posvećenje u Kristu, onda mu vjerujte da će nadgledati vaš razvoj kao novog stvorenja u vašim svakodnevnim iskustvima. To je jako lijep apostol Pavao istaknuo u poslanici Filipljanima, da molim vas da otvorimo zajedno taj tekst, Filipljanima 1.6, Filipljanima 1.6 kaže, uvjeren upravo u ovo, onaj koji u vama započe dobro djelo, dovršit će ga do dana Isusa Krista. Razmotrimo još jedan primjer prevelikog oslanjanja na vlastito razumijevanje u situaciji u kojoj je apostol Pavao bio. Evo, on je opisao sam tu situaciju u drugoj poslanici Korinčanima. Dakle, otvorimo drugu poslanicu Korinčanima. Druga Korinčanima, 12. poglavlje, 7. do 10. redak. A da se zbog obilja objava ne bih uzoholio, dan mi je trn u tijelu, glasnik Sotonin, da me bode, da se ne uzoholim. Za ovo tri put zamolih gospodina da taj odstupi od mene. I reče mi, dosta ti je moja milost, jer sila se moja u slabosti usavršuje. Najradije ću se dakle još više hvaliti svojim slabostima da se nastani u meni sila Kristova. Zato uživam u slabostima, u uvrijedama, u nevoljama, u progonstvima, u tjeskobama poradi Krista, jer kad sam slab, onda sam jak. Mnogi vjeruju da je taj trn u tijelu bio slab vid, možda slabost koja je ostala od kada je bio zaslijepljen, kad je na putu za Damask vidio proslavljenog Krista. Pavlovo je razmišljanje bilo da bi mogao bolje služiti ako bi mu Bog oduzeo taj problem. Pa je zamolio Boga da to napravi, da to popravi. Bog je rekao ne prvi put. Onda ga je opet pitao. Bog je opet rekao ne. Pitao je treći put. Bog je rekao ne i što? Dosta ti je moja milost. Znači, da mu je njegova milost dovoljna.
Vidite, braćo i sestre i prijatelji, to ilustrira sukob u našim posvećenim umovima koji se događa sa vremena na vrijeme između oslanjanja na vlastito razumijevanje i pouzdanja u Jehovu. Pavao se u ovoj situaciji bio malo oslonio na vlastito razumijevanje, svakako iskrenog srca. Ali božanska mudrost ostavila ga je sa fizičkim hendikepom, jer će to više raditi Bogu na slavu i naravno onda će i sam Pavao u većoj mjeri uvažavati Božju moć i pouzdati se u nju. Primjena ovog načela na nas je, braćo i sestre i prijatelji, duboka. Kao i Pavao, svi mi imamo neke hendikepe. Oni mogu biti, recimo, neke fizičke bolesti, onda možda financijska situacija koja je loša. Onda tu mogu biti bijedni, loši ili toksični ili otrovni odnosi, progonstvo i tako dalje. Umjesto da ih žalimo, te hendikepe koje imamo, jel? Trebamo cijeniti ono što ti hendikepi otkrivaju o Božjoj moći. Naime, Jehova Bog može lako oduzeti bilo koji od tih problema, ali on ih često pušta da ostanu. I mi onda učimo da možemo služiti Bogu baš onako kako on želi, unatoč tim hendikepima. I primjena ovog načela može biti duboka. Budem vam ispričao sada priču, zapravo koja nije moja priča, nego to je priča jednog brata kojeg poznam, jednog brata iz Sjedinjenih Američkih Država, osobno sam ga upoznao. I on je, ja ću ga citirati, ispričao taj događaj iz to svoje iskustvo. On kaže ovako, citiram ga. Kaže, poznavao sam sestru prije nekoliko godina čiji je muž razvio mentalnu bolest. Njegovo ponašanje postalo je nepredvidljivo. Ponekad je bio gadan, verbalno nasilan. To se nastavilo dugi niz godina, sve gore i gore, i konačno je počinio samoubojstvo. Bio je i brat. Razgovarao sam s njom, kaže brat, prije njegove smrti i izrazio duboku tugu zbog onoga što je nosila i koliko to mora biti teško. Na moje iznenađenje, kaže on, ispravila me. Rekla je da zahvaljuje Gospodinu svaki dan za svog muža i situaciju u kojoj se nalazila. Njezin stav odražavao je puno pouzdanje u Jehovu i svjesnost o prednosti koju je imala naučiti se dobroti, strpljenju, suosjećanju, suzdržanosti, kao i podršci onome tko je bio tako mentalno krhak. Kaže, brat, kažem vam da sam bio zapanjen dubinom sestrine vjere i pouzdanja. Opet imamo veliku primjenu na sebe, braćo i sestre i prijatelji. Koliko nas se nađe u situaciji svakodnevne kušnje, znači kušnje koja traje svaki dan, možemo li mi s pouzdanjem da nam Bog dopušta da ostanemo u određenim situacijama, imati na umu da je njegova milost uvijek dovoljna i da se njegova moć usavršava i pokazuje u našoj slabosti? Možemo li ići još dalje i zahvaliti mu na toj situaciji? Ponekad se nađemo napadnuti od strane drugih. Sam sam bio u toj situaciji nekoliko puta. Možda su laži izrečene o nama. Kako se možemo uzdati u Jehovu u takvim okolnostima?
svijet bi nas savjetovao da uzvratimo jednakom mjerom. Jel? Ali kao kršćani, prema Luki 6.29, mi bismo trebali okrenuti drugi obraz. Vjerujemo Jehovi da će se boriti za nas i izbaviti nas iz takvih situacija. Baš mi se svidio način na koji je to uradio jedan engleski evangelist iz 18. stoljeća, George Whitefield. On je jednom dobio pismo u kojem ga se je zlobno optuživalo za razne nepravde u njegovoj službi. Kako je Whitefield uzvratio? On je uzvratio kratkim, ljubaznim odgovorom, koji stvarno stoji kao primjer svima koje drugi osuđuju i optužuju ih lažno. Jel? Citiram što je napisao Whitefield. Od srca vam zahvaljujem na pismu. Što se tiče onoga što ti i moji drugi neprijatelji govorite o meni, ja znam gore stvari o sebi nego što ćete vi ikada reći o meni. S ljubavlju u Kristu. George Whitefield. Razmotrimo još jedno područje koje je od vitalnog značaja za pouzdanje u Jehovu. Da bismo vjerovali Bogu, moramo znati što je obećao. Jel tako? Kako ćemo vjerovati ako ne znamo što je obećao? Logično. Ako vam je netko ikada rekao vjerujte mi, to je u vezi sa nečim što će učiniti za vas. To jest obećanjem neke vrste, jel tako? Bog nas nije ostavio bez da to, tako simbolično prikažem, bez jedne košare pune obećanja. Naša su braća čak objavila jednu knjižicu koju se može naći u PDF formatu na našoj web stranici. Nosi naslov Božja dragocjena obećanja koja sadrži mnoga od tih obećanja. Pitanje je dakle koliko duboko poznajemo Božja obećanja. Naime, što smo bolje upoznati sa Božjim obećanjima, to nam je bolje omogućeno da imamo povjerenja u njih. Redovito ih čitajmo, redovito ih pregledavajmo. To pokazuje našem nebeskom Ocu koliko volimo njegovu volju. Baš kao što kaže psalam, evo ako otvorimo psalam 48. stih, znači psalam 48. stih kaže omilje mi, Bože moj, vršiti volju tvoju i zakon tvoj u mojem je srcu. Htio bih, braće i sestre, odvojiti malo vremena za daljnji pregled našeg tematskog retka, znači izreke 3, 5 i 6. Dakle, šesti redak dalje kaže misli nanj, na Jehovu, na svim svojim putima i on će poravniti tvoje staze. Misliti na Jehovu, priznati ga, znači upoznavati ga temeljito i prisno, intimno. I on, tu vidite, jasno piše, što obećaje? Obećava usmjeravanje i život svima onima koji to nastoje činiti. Jel? Imati ga na umu na svim svojim putevima, jel? Misliti na njega. Jel? U Ivanu 17.3 na koncu i čitamo koliko je važno to prisno poznavanje Boga, jel? Znači Ivan 17.3 kaže, a ovo je vječni život, da poznaju tebe, vidite, da poznaju tebe, jedinoga istinskog Boga i onoga koga si poslao, Isusa
Krista. Daljnje razvijanje ove teme je uputa iz jednog od, za neke od nas, omiljenog citata Svetog pisma ili stihova Svetog pisma, a koji se nalaze u 37. psalmu. Evo vas molim da otvorimo zajedno 37. psalam. Dakle, 37. psalam, čitamo stihove od 3 do 7. Znači, psalam 37. od 3. do 7. stiha. Kaže, uzdaj se u Jehovu i čini dobro. Počivaj na zemlji i hrani se vjernošću. I uživaj u Jehovi i ispunit će ti želje srca tvojega. Povjeri Jehovi put svoj i uzdaj se u njega i on će učiniti. I izvest će pravednost tvoju kao svjetlo i pravdu tvoju kao podne. Smiri se u Jehovi i strpljivo čekaj na njega. Ne žesti se na onog što uspijeva na svojemu putu, na čovjeka koji spletke kuje. Postoji nekoliko lijepih točaka istine u ovim stihovima. Smješten je između dva pouzdanja, jedno obećanje koje ja osobno isto volim, to je 4. stih. Kaže, i uživaj u Jehovi i ispunit će ti želje srca tvoga. Ovo je nevjerovatno, braćo i sestre, dragocjeno obećanje. I to pokazuje da se pouzdanje u Jehovu, dobro razvijeno, pretvara u što? U užitak u Jehovi. Ima tri karakteristike koje zaokupljaju naš interes, naše zanimanje. Prvo, nije specifično, Jehova će nam dati po želji našeg srca, ali što je ta želja, nije precizirano. Drugo, otvoreno je da kažemo, Jehova će nam dati što god naše srce želi, bez vidljivog ograničenja. I treće, to je uvjetno. Ovo obećanje možemo imati samo ako uživamo u Jehovi. To je neka vrsta bilateralnog obećanja. Znači, implikacija obećanja je možete imati sve što vaše srce želi. Jel? E sad, što je onda sa samo odricanjem koje je Isus naučavao? Evo, ako otvorimo Matej 16.24, znači Matej 16.24, tu stoji, kada reče Isus svojim učenicima, hoće li tko za mnom poći, neka se odrekne samoga sebe i neka uzme svoj križ i neka me slijedi. Isus ovdje kaže, trebamo se odreći samoga sebe. E sad, dobiti bilo što što vaše srce želi i odreći se sebe čini se proturječnim, kontradiktornim, jel tako? Ali rješenje je zapravo, braćo i sestre, jednostavno. Mi smo podijeljene duše. S jedne strane imamo starog čovjeka, a s druge novo stvorenje. Tijelo je to koje moramo zanijekati. Znači, tijela se moramo odreći. Ali novo stvorenje može imati sve što poželi, jer želi uživati u Jehovi. U drugoj poslanici Korinčanima, u prvom poglavlju, znači druga Korinčanima, prvo poglavlje, 19. i 20. redak stoji, jer Sin Boži, Isus Krist, kojega mi, ja i Silvan i Timotej među vama propovijeda smo, ne bijaše da i ne, nego je u njemu bilo da. Jer koliko god da je obećanja Boži, u njemu su da i u njemu su amen.
Bogu na slavu kroz nas. I također u 1. Korinčanima 10.23 kaže: sve mi je dopušteno, ali sve ne koristi. Sve mi je dopušteno, ali sve ne izgrađuje. Onda, kada se prilagodimo Isusovom karakteru, željet ćemo samo one stvari u kojima Jehova uživa. A od tih stvari nema granice. Vratimo se našem obećanju. Ista stvar je bila ponuđena Salamonu. Hajde otvorimo prvu kraljevima, treće poglavlje. Znači prva kraljevima, treće poglavlje. Tu ćemo četiri retke, treći, najprije treći redak. Kaže, a Salamon je ljubio Jehovu, hodeći po odredbama svojega oca Davida, osim što je prinosio žrtve i palio kad po uzvišicama. Onda peti redak, u Gibeonu se Jehova ukaza Salamonu noću, u snu, i reče Bogu: išći što da ti dadnem. Sedmi redak, a sada Jehova Bože moj, ti si slugu svojega postavio za kralja namjesto Davida, oca mojega, a ja sam još sasvim mlad, još ne znam izlaziti i dolaziti. Onda deveti redak, stoga podaj svom sluzi pronicljivo srce, da može suditi puku tvojemu i razlučivati između dobra i zla. Jer tko bi mogao suditi tvojemu tako velikomu puku? I deseti redak, i ta se riječ učini dobrom u očima Jehovinim, što je Salamon to zaiskao. Jehova je bio oduševljen sa Salamonovim zahtjevom. Opet ponavljamo, vidite, obećanje je samo onima koji uživaju u Jehovi. Oduševljenje u Jehovi ili uživanje u Jehovi prirodna je posljedica pouzdanja u Jehovu i oblikovat će ispravne želje srca. I sada bih htio pred kraj ove propovjedi reći nešto o pouzdanju u Jehovu u našim iskustvima u bliskoj budućnosti. Braćo i sestre i dragi prijatelji, mi živimo na samom kraju evanđelskog doba. Dok gledamo društveni slom kako se razvija diljem svijeta, čak i u Americi, gdje je to nekada bilo nezamislivo, vidimo stvari koje stvarno nikada prije nismo vidjeli. No ipak to nije neočekivano za nas. Možemo se uzdati u Jehovu, braćo i sestre, kroz sva ta iskustva, bez obzira koliko nas ona pritiskala. Pogledajmo zajedno psalam 46. Znači, otvorimo psalam 46. Čitamo od 1. do 5. stiha. Znači, psalam 46. 1. do 5. stih kaže: Bog nam je utočište i snaga, pomoć lako dostupna u nevoljama. Zato se bojat nećemo ako se i zemlja pomakne, ako se i gore u srce morsko sruče, ako i vode njegove buče i pjene se, ako se i gore tresu od žestine njegove. Postoji rijeka, čiji rukavci vesele grad Boži, sveti nastan svevišnjega. Bog je sred njega, poljuljat se neće, Bog će mu pomoći čim zora zarudi. Ova nevolja će također biti prilika da pustimo da naše svjetlo zasija, da zasvijetli. Biće to prilika da utješimo one u svijetu koji ne razumiju što se događa i vrlo su uplašeni. Imaćemo veliki mir kroz pouzdanje u Jehovu i moći ćemo prenijeti taj veliki mir drugima kroz naše pouzdanje.
Zaključak, evo u zaključku bih htio da zajedno čitamo Izaija, 12. poglavlje, reci 2 do 6, znači Izaija, 12. poglavlje, od 2. do 6. retka. Kaže, gle, Bog je moje spasenje, pouzdat ću se i plašit se neću, jer Jehova Bog mi je snaga i pjesma, ta On je moje spasenje. Zato ćete s radošću crpsti vodu iz izvora spasenja. I u onaj ćete dan reći, hvalite Jehovu, zazivajte ime njegovo, obznanite među pucima dijela njegova, spomenite se da je ime njegovo uzvišeno. Pjevajte Jehovi jer učini velike stvari, neka to bude znano po svoj zemlji. Kliči i uzvikuj stanovnice Siona, jer veliki je posred tebe svetac Izraelov. Ja bih ovom prilikom vam pročitati jedan izvadak misli Bata Rasela, to je reprint Stražarske kule, stranica 1839, naslov je Iz dana u dan, krasne misli, i on kaže ovako. Danas napravite ogradu povjerenja. Ispunite prostor radom s ljubavlju i ostanite u njemu. Sutra nemojte gledati kroz rešetke. Bog će ti pomoći da podneseš ono što dolazi od radosti ili tuge. Poput Charlesa Blondina, hodača po užetu, Jehova nas može odvesti na drugu stranu. Zato se popnite i uživajte u pogledu i vožnji. Amen.